Dobar dan, dragi učenici i dobrodošli. Danas ćemo naučiti kako napraviti mini plakat prema uputama. Iz prirode i društva naučili ste mnogo o proljeću, a iz hrvatskog jezika čitali pjesme i priče, opisivali slike i pisali rečenice o proljeću. Sve naučeno prikazat ćemo na današnjem plakatu. Pripremite škare i ljepilo, olovku, gumicu, bojice, udžbenik iz prirode i društva i hrvatskog jezika. Kada sve pripremiš, možemo započeti s izradom plakata. Doma imaš pisač, ispiši predložak za naš mini plakat. Ako nemaš, uzmi bijeli papir A4 veličine ili bilo koji drugi koji imaš kod kuće. Na vrh stranice naziv godišnjeg doba koje traje napiši što ljepšim velikim slovima. Slova možeš izrezati iz časopisa ili iz papira u boji. Razmisli, kakvo je vrijeme u proljeće? U 4 kvadratića ispod naslova nacrtaj simbole za vremenske prilike u proljeće, a ispod simbola prepiši iz udžbenika rečenicu o duljini dana i noći u proljeće. Odaberi kakvim ćeš slovima pisati i kojom bojom. Svaka riječ može biti u drugoj boji, možda i svako slovo. 2 pravokutnika u dnu lijeve strane namijenjena su proljetnicama. U lijevi nacrtaj vjesnika proljeća, čije ime počinje 17. slovom abecede. Napiši naziv. A u desni nacrtaj proljetnicu koja ti se najviše sviđa i napiši njen naziv. Imaš li mogućnosti, slike proljetnica pronađi na internetu ili u nekom časopisu. Izreži ih i zalijepi. U pravokutnik s desne strane nacrtaj dječaka odjevenog za kišovit proljetni dan popred djevojčice sa slike u tragu riječi na stranici 106. Odjevnim predmetima promijeni boje. Krug u sredini plakata neka krasi rješenje zagonetke. Nakon kiše na nebu se stvori, prekrasnim bojama kao da govori. Jedna do druge šarena je pruga. Ti znaš, ona zove se... Slijedi još jedna zagonetka. Ujesen kreće prema jugu, gdje ostaje zimu dugu. Kad dođe proljeće, opet nama doljeće. Draga nam je ova ptica, a zove se... Nacrtaj pticu selicu iz zagonetke, njene mlade u njihovom proljetnom staništu. Prisjeti se poruke o proljetnicama. Što je važno znati? Napiši uskličnu rečenicu. U kvadratić s duplim okvirom nacrtat ćeš svoj znak koji će pokazati koliko ti se svidjela izrada plakata. I ne zaboravi na kraju svoje ime i prezime i razred. Na kraju, sve što i kako radiš, pažljivo promatra iz gnijezda na dimnjaku ptica selica sa svojim mladima i šalje ti poruku. Bravo! Fotografije svojih plakata pošalji učiteljici. A ja vas pozdravljam i veselim se vašim uradcima.